obeležavanje godišnjice spomen sobe šehidima i poginulim borcima općine Vogošća. Veliko hvala jer ste danas tu sa nama. Dragi gosti, danas smo se okupili ispred spomen sobe šehidima i poginulim borcima općine Vogošća kako bismo obilježili godišnjicu otvorenja spomen sobi. 2021. godine udruženje Haber je u partnerstvu sa općinom Vogošća otvorilo spomen sobu šehidima i poginulim borcima općine Vogošća. Muzej hrabrosti kako ne bi dozvolili da se lik i dijelo njih 411 nikad zaboravi. U spomen sobi se nalaze fotografije 411 šehida i poginulih boraca na području općine Vogošća kao i mnogobrojni ratni eksponati. Prvobitni cilj udruženja za zaštitu historijske vrijednosti Haber jeste očuvanje istine o svim tragičnim događajima, ali i čuvanje informacija o ljudima, herojima koji su dali svoje živote. Zato ću vas sada pozvati da fatihom, minutom šutnje ili na neki drugi prigodan način odamo počast hrabrim bosanskim sinovima i kćerima. Osim svakodnevnog podsjećanja naših građana na godišnjice pogibije heroja, uposlenici se brinu o cjelokupnoj opremi i arhivskoj građi koja se nalazi u prostorijama spomen sobe. U 2021. godini u spomen sobi bilo je mnogo posjeta učenika osnovnih i srednjih škola, brojne delegacije, kao i svakodnevne posjete građana. Spomen soba je prikupila i veliki broj članova, njih 800. Svih 411 šehida i poginulih boraca konačno je dobilo priliku da ne ostanu samo broj koji se rijetko spomene, već da možemo saznati više informacija iz života svakog pojedinca. Cilj je da svi zajedno očuvamo historiju Bosne i Hercegovine, te da ne zaboravimo one koji su živote dali za sve nas, naravno, kao i članove njihovih porodica. Sada ću ime spomen sobe i udruženja Haber pozvati Hanu Hajrudinović da nam se obrati. Poštovani članovi porodica šehida i poginulih boraca,
Poštovani predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, poštovani načelniče i predstavnici boračkih udruženja općine Vogošća, poštovani predstavnici boračkih populacija, predstavnici svih osnovnih škola općine Vogošća, drage dame i gospodo, prijatelji Spomen sobe, sve vas srdačno pozdravljam ispred udruženja Haber i Spomen sobe Vogošća. Želim da vam poželim dobrodošlicu i da vam se zahvalim što ste se odazvali našem pozivu za obilježavanje dana otvorenja Spomen sobe Vogošća i da prisustvujete dodjel zahvalnica prijateljima Spomen sobe koji su pomogli da ovaj projekat opstane i da svakim danom sve više napreduje. Naša dužnost je da dodijelimo priznanja i od srca se zahvalimo svima koji su nam pomogli. Moram glasiti da mi je izuzetna čast što je s nama danas član predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodin Željko Komšić, i ovim putem mu se zahvaljujemo što se odazvao našem pozivu. Ja sam Hana Hajrudinović, projekt asistent udruženja Haber, udruženja čiji je osnovni cilj zaštita kulturno-historijskog nasljeđa Bosne i Hercegovine u periodu odbrambeno-oslobodilačkog rata 1992-1995. Spomen soba otvorena je na današnji dan prošle godine i postoji kao mjesto sjećanja i mjesto opomene kako nikada ne bismo dozvolili da se ratna dešavanja u našoj domovini ponove ili zaboravije. Partner Spomen sobe je općina Vogošća, te s ovim putem od srca zahvaljujemo općini Vogošća, načelniku Edinu Smajiću, jer bez njega ovaj projekat ne bi bio realizovan. Nakon skoro 30 godina ostvarili smo jedan ovakav projekat u cilju održavanja kulture pamćenja. Sve ono što je Spomen soba postigla u prethodnom periodu najbolje svjedoči o tome koliko nam je stalo da očuvamo historiju Bosne i Hercegovine i koliko su nam bitni poginuli borci i njihove porodice. U Spomen sobi bilo je i suza i smijeha i svaki događaj bio je prepun emocija za sve nas, pa tako i ovaj. I zbog toga je dužnost svih nas da Spomen soba Vogošća svakim danom sve više napreduje. Osoblje Spomen sobe je spremno da svakim danom se sve više trudi kako bismo postigli sve ciljeve, ali nam je potrebna pomoć svih vas, jer onaj najbitniji cilj je da se nikada ne zaborave naši šehidi i da poruka koju šaljemo danas sa ovog mjesta bude opomena da nikada ne smijemo i nećemo zaboraviti svoje branitelje, svoje heroje, njih 411, čija lica i imena u Spomen sobi svjedoče o užasu koji nikada ne smijemo zaboraviti. Neka im je vječni rahmet i hvala. Bila je ovo naša Hana Hajrudinović. A danas smo odlučili dodijeliti zahvalnice svima koji su lično ili kao institucija pomogli da na bilo koji način Spomen soba realizuje sve projekte koje je i planirala. Zahvalnicu će dobiti Ministarstvo za boračka pitanja kantona Sarajevo i čini mi se da sam vidjela tu ministra, gospodina Osmanovića. Zijad Kadrić, pomoćnik načelnika za boračku invalidsku zaštitu općine Vogošća. Nuško Suljević, zamjenik predsjedavajućeg općinskog vijeća Vogošća. Hakija Delić, služba za urbanizam, oprostite, i prostorno uređenje. Fetah Kadrić, služba za komunalne poslove. Ne znam da li je tu, ali Nermin Hajro jeste. Služba za civilnu zaštitu. Kenan Alikadić, Admir Merđanović, Sehad Zeković, Jedinstvena organizacija boraca Unije veterana Vogošća, naš nula je tu, Nusret Gondžić. Zeleni beretke općine Vogošća, Bilal Hasanović. Mirza Riđanović, firma Ajnex DOO Vogošća,
Mirsad Krišćo, ispred Haja televizije. Restoran Čardak Vogošća. Muki Komerc Vogošća. Dolčeto Vogošća. Network DOO. Bosna Ekspres Tešanj. Porodica. Imamo predstavnicu. Ukoliko je neko tu ispred porodice Pohara, koja živi u Francuskoj, da, stigla je gospođa. Radio televizija Vogošća, direktor Edin Spahić. Udruženje žene borci 92-95. Sa nama je gospođa Sabaheta Čutuk, predsjednica ovog udruženja. Gospođa Čutuk je pripremila poklon za našeg Omera Hadrovića. Da vam samo kažem da prijatelji su kao zvijezde i kad ih ne vidite, ako i tama zakloni ili oblaci, vi znate da su tu. Mi se zahvaljujemo udruženju, želimo da imaju u ovoj bogatoj svojoj spomen sobi maketu tunela spasa koje su radile naša vrijedna članica, da obogatite vašu kolekciju. Kafe Shop Vogošća, Omladinsko udruženje Aktiva 2014 Vogošća, docent doktor Esad Hrvačić, udruženje Sahan Vogošća, Foto Oki Vogošća, restoran Bosnija Nur Vogošća, a imamo ispred Sahana člancu, gospođu Semić. Gospođa Kovač. Investitor Semko Čeman. YouTube kanal Studio Žiga. Studio Haber Subašić. Mohamed Softić, poznatiji kao Hamo. Policijska uprava Vogošća. Alen Efendić. Firma Ame Breza. Almir Pozderac. Naš Eset Muračević, općina Vogošća, odnosno načelnik Edin Smajić. Biće ovo prilika da Omer Hadrović uruči zahvalnicu i da zamolimo načelnika općine Vogošća da nam se i obrati. Može, aplauz, može, može. Poštovani predsjedniče predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodine Komšiću, cijenjeni gosti, dame i gospodo, selam aleikum, dobar dan i svako dobro vam želim. Hvala vam puno što ste danas ovdje, hvala vam što podržavate ovu manifestaciju, ali mnogo više vam hvala na onoj podršci koju ste dali ovom projektu Spomen sobe, našem udruženju Haber, ali i općini Vogošća sa njenim potrebama. Moram vam reći da smo mi godinama maštali o tome da uspostavimo muzej i u tom maštanju dođe vrijeme da uradimo nešto što možemo uraditi, onda se pojavio naš Haber i rekao možemo uraditi spomen sobu. I ta spomen soba evo funkcioniše godinu dana. Ako bismo davali ocjenu, a Haber je u svom izvještaju već u detalje dostavio ime i prezime svakog posjetioca, ovdje veliki fan klub koji podržava sve aktivnosti spomen sobe, ali mislim da najbolje o svemu govori ova činjenica da kad se podijele zahvalnice onima koji su podržali ovaj rad, koliko je taj rad kvalitetan,
i koliko su ovi ljudi koji rade ovdje u spomen sobi sposobni kadri kao menadžeri da, da svu tu pomoć i svu tu dobru volju ovdje dovedu. Ono što je jako važno, da je općina Vogošća dobila ovu spomen sobu, da veliki broj naših boraca, članova porodica, šehida, dođe ovdje, daju svoje sugestije, primjedbe, daju i određene stvari koje se postavljaju ovdje kroz postavke ove spomen sobe, ali je mnogo važnije da, a mogli ste čuti i kroz izlaganje kćeri našeg sjajnog diverzanta Sanče, naše Hane, da je ovdje prošao veliki broj djece, školske djece, i to je u stvari esencija ovoga projekta. Ono što mi hoćemo i što treba našoj državi, to je samo gola istina o nama, gola istina o historijskom periodu koji je za nas, a posebno onom najvažnijem trenutku. Evo, mi smo danas, dozvolite da iskoristim i ovu priliku, ovdje u Vogošći obilježili dan dobitnika najvećih ratnih priznanja, Zlatnih Ljiljana i Zlatne policijske značke. Znači, mi smo danas obilježili dan onih najčasnijih iz časne grupe pripadnika oružanih snaga Armije Republike Bosne i Hercegovine, Ministarstvo unutrašnjih poslova. Ono što nama treba danas, što treba u budućnosti našoj djeci i našim unucima, je da znaju istinu o Bosni, a to je da ćemo uvijek biti dio nekih globalnih i nekih susjedskih projekata u smislu da se ukine bosansko-hercegovačka državnost, da uzmu našu teritoriju, da nam uzmu dušu i da kad iskoriste priliku da se mi ne branimo i da nas izmrcvare, maltretiraju, kolju i ubiju. Tako da mi ovdje u Bosni moramo našoj djeci reći da mi nemamo alternative Bosni i Hercegovini, a moguća alternativa je da kukamo, plačemo, ako kuka, taj dokuka, a ako budemo kukali, plakali i predali se, onda slijede logori mrcvarenja, klanja i ubijanja. Znači, nema nikakve druge priče nego, moje drage Bosanke i Bosanci, da nam Bog da što više djece, da nam budu zdrava, jaka, lijepa, pametna, uspješna, da volimo svoju državu Bosnu i Hercegovinu i da redom svako od nas, pa po vertikali odgovornosti, uradi maksimum napora da sutra bude bolji nego što je bio danas. Svako dobro vam želim. A udruženje Haber spomen soba su pripremili zahvalnicu za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodina Željka Komšića. Uručit će mu Omer Kadrović zahvalnicu. I sada ćemo zamoliti gospodina Komšića da nam se obrati. Ja prije svega želim zahvaliti vama koji se brinete o ovoj spomen sobi, kao naravno i lokalnoj zajednici, odnosno načelniku općine Vogošća i općinskom vijeću, jer sigurno i bez njihove pomoći to ne bi moglo. Kao što reče načelnik, malo prije, cilj i ovog projekta i sličnih projekata bilo gdje jeste gola istina. Vrijeme prolazi, evo već skoro 3 decenije od kako se završio rat. Ovi mladi ljudi, hvala Bogu, ne sjećaju se toga. Ali sve ono što se dešavalo u tom periodu od 92. do 95. kraja 95. u Vogoši ili bilo gdje drugo u Bosni i Hercegovini zaslužuje da se pamti. Zaslužuje da se pamti zbog nevjerovatno, gotovo nemogućeg herojstva ljudi koji su odbranili Bosnu i Hercegovinu. Pogotovo zaslužuju oni koji su pali za Bosnu i Hercegovinu, odnosno oni koji su dali svoje živote za Bosnu i Hercegovinu, zaslužuju ljudski da ih se sjetimo, da i njihove porodice znaju da oni nisu zaboravljeni. Ne od nas koji smo generacija s njima i koji smo u tom trenutku dijelili istu sudbinu, nego da nisu zaboravljeni od generacija koje dolaze. To je važno. Važno je da se ne bi ponovilo, jer ljudski je zaboravljati. Pogotovo kad se ljudima dešavaju loše stvari, oni su skloni da ih zaboravljaju. Ali da se ne bi ponovilo, treba se podsjećati. I treba uvijek imati na umu da i 92. veliki dio ljudi u Bosni i Hercegovini nije ni mislio da se može desiti i dogoditi ono što se dogodilo. Evo vi, Vogošćani, znate sami što se dešavalo na teritoriji općine Vogošće. Kakvi su sve zločini ovdje počinjeni. Počeo od logora Sonja, pa nadalje, tokom cijelog rata. Vi, Vogošćani, znate kako je bilo
biti protjeran iz svoje kuće i boriti se da se vratiš u svoju kuću. To vi najbolje znate. Nažalost, puno je takvih sredina po cijeloj Bosni i Hercegovini. Još jednom, hvala vama što ste osmislili i realizovali ovakav projekat i treba učiniti sve da ovo ne umre, da ne bude kratkoročno, da bude jedna godina, dvije godine, pet godina, nego da to bude nešto trajno. A na kraju krajeva, zašto to ne pokazati nekim drugim lokalnim zajednicama kao način da se čuva sjećanje i na ljude koji su dali svoje živote, ali i sjećanje kakvo zlo može da nam se desi ako ne budemo oprezni i svjesni onoga svega što se dešavalo u istoriji. Svakako, za svaku pohvalu je, to je moje mišljenje, ovo što radi načelnik, cijeli organ uprave, kao i općinsko vijeće kad podržava ovakve stvari. Kažem, vrijeme prolazi, slike blijede, ljudi odlaze, sjećanja na to lagano blijede. Ali ja mislim da ime budućnosti i ove djece koja su danas tu i one djece koja će doći, niko nema ne više političko ili bilo kakvo drugo nego ljudsko pravo da zaboravi ljude koji su dali prije svega svoj život za Bosnu i Hercegovini. Kako ovdje na teritoriji općine Vogoša ili po cijeloj Bosni i Hercegovini, gdje su sve jedinice Armije BiH i MUP-a Republike Bosne i Hercegovine ratovale, tako kažem, nemamo pravo da zaboravimo sve one naše drugove suborce koji su zapravo, to je činjenica, zaslužni što mi danas ovdje stojimo. Oni su najviše zaslužni za to što mi danas ovdje stojimo i slobodno možemo da govorimo ovo što govorimo. Još jednom hvala vam na priznanju, želim vam puno sreće i računajte na podršku koliko god to bude moguće, ne samo s ovog mjesta, nego kao nekoga ko zapravo dijeli s vama iste težnje da ova zemlja bude slobodna, da bude zemlja svih njenih ljudi koji je vole i kojima je stalo do ove zemlje, do ove države, kakva god da je naša. Hvala vam. Hvala još jednom hvala gospodinu Komšiću. Učinili ste nam izuzetnu čast i zadovoljstvo da ste danas ovdje sa nama u općini Vogošća. Hvala svima vama što ste u tako velikom broju došli da obilježimo godišnicu postojanja spomen sobe šehidima i poginulim borcima općine Vogošća. Moram spomenuti da su sa nama i učenici osnovne škole Mirsad Prnjavac, naravno sa svojim nastavnicama, nastavnicima i izviđači zeleni beretki Vogošća. Sada sve vas pozivam da obiđete spomen sobu, da se malo družimo i razgovaramo o današnjem događaju, ali i svemu što se je dešavalo u proteklih godinu dana, kako je otvorena spomen soba. Hvala još jednom.
Paša, dobro. Vratio se na livadu, valjalo je izboriti sve, ispod nuli. Sve sajno, sve ima, kako si mi? Halida, mi smo ušli. Thank you.
odete. Ja nemam nijedni se načel.
E, ministre, mogu da nešto pitati? Kako je bura za dan, Igor Čagulosov, čitav rato? Ja, jer uproti tenkova. Hrte tenkova. Vrci još je bura, priče da si. Ovo, misli ono, priče čuva, zašto još čuva? Da, je nikad si na redu. Da nisam dao dole. Hvala vam, zato mi je ono što ni dača nima. Da nisam dole. Čuj gas. Ovo je posebno. Thank you.